sportska osoba dana, tjedna ili čak i mjeseca svakako je Blanka Vlasic. Sjajna sezona nastavljena je u Španjolskoj novim hrvatskim rekordom u skoku u vis. Na Grand Prix mitingu u Madridu najbolja hrvatska atletičarka uvjerljivo je slavila s novim osobnim i hrvatskim rekordom 205 cm. Blanka je pobjedu osigurala već skokom preko 198, te je išla iz prvog puta i preko 201 i 205. Sjajna hrvatska atletičarka napala je i svjetski rekord na visini od 210, ali je sva tri puta rušila. Drugo mjesto podijelile su Španjolka Ruth, Beitia i Šveđanka Kajsa Bergqvist s preskočenih 1,95 m. Bila je ovo deveta Blankina pobjeda iz 10 natjecanja. Slijedi Super Grand Prix meeting u Monte Carlo u srijedu.